Dobar vam dan. Gledate Dnevnik Osječke televizije, a ovo su naše današnje teme. U Zmajevcu održan prvi vinatlon, nova turistička manifestacija koja je svim posjetiteljima omogućila jedinstven doživljaj bogate eno i gastro ponude baranjskog kraja. Posljednjih godina sve veći broj poslodavaca budućim zaposlenicima daje dodatne bodove pri zapošljavanju ako su tijekom studija bili volonteri. Područni vrtić u Jelisavcu dobio na trajno korištenje pametnu ploču, tehnološko sredstvo čije su mogućnosti nebrojene. U Zmajevcu je održan prvi vinatlon, nova turistička manifestacija koja je svim posjetiteljima omogućila jedinstven doživljaj bogate eno i gastro ponude baranjskog kraja. Program je započeo landranjem od Raža do Zmajevca. Nakon sadnje vinove loze otvorena je zbirka tradicijskih vinarskih i vinogradarskih predmeta. Uz bogat glazbeni program posjetitelji su mogli degustirati vino, a posebno zanimljiv je bio bačvatlon, natjecanje u guranju vinskih bačvi i to naravno uzbrdo. Bačvatlon, odnosno utrka u guranju vinskih bačvi u Zmajevcu, održan je u okviru prvog vinatlona. Svaka od ekipa imala je dva člana, borili su se za glavnu nagradu, voucher za konzumaciju 5 litara vina u svakoj od vinarija sudionica vinatlona. Ne bi nikom to poželio, ni preporučio. Preteško i naporno. Prvobitno, znači, nas je trebalo biti četvero gurat baču, pa su promijenili. Tako i mi što smo bili treći, to isto i kod je naša pobjeda, tako da. Cijela ekipa zapravo. A, da, prijavili smo se četvore, bilo prvobitno, ali su odlučili dvoje da guraju jednu baču. S obzirom da smo ovo prvi put u životu radili, sretni smo što smo došli do cilja. Za nas mami pobjednici. Jedina smo ženska ekipa i mislim da bi rijetko koja ženska ekipa došla do cilja. Baš je teško i naporno. Mislim smo da nije, ali je, baš je. Trudili smo se i dali smo sve od sebe. Radila sam do sad i nije. Znači, ne sam imala baš u naviku ili da vežbam ili išta. Došlo je to tako, ajde, moram i da selo. I nadamo se sljedeće godine da će biti više ženskih ekipa. Turistička ponuda u Baranji postaje sve razvijenija i bogatija, a sada je na turističku mapu Baranje upisana još jedna nova manifestacija koja bi trebala povećati broj turista u ovom kraju. Manifestacija na jednom od najupečatljivijih mjesta ovdje u Zmajevcu, u ovim našim sljedovima, podruma i svega ovoga što vidite ovdje, je jedna od najljepših mjesta gdje se uopće takva nekakva manifestacija može napraviti. I kao što sam rekao, svaki tjedan praktično možemo raditi manifestacije, jer zainteresiranih oni koji žele doći ovdje u Baranju, u Slavoniju, u Osječko-baranjsku županiju, ima na pretek. Ovo je najbolje, najkvalitetnije doba, zlatno doba u godini, kad govorim za turizam, kad govorimo o Slavoniji i Baranji, to je rana jesen. Osječko-baranjska županija podržava kako već etablirane sportske, vinske, gastro i ostale manifestacije, tako naravno podupire i one koje se tek rađaju, koje se tek stvaraju i koje mogu postati pravi turistički proizvod. Danas smo ovdje u prekrasnom Zmajevcu s urducima, gatorima na još jednoj obećavajućoj vinskoj manifestaciji, ovu predivnu našu čarobnu zelenu jesen, kada zaista možemo pričati o raskoši naše Slavonije i Baranje u punom smislu te riječi, pa onda naravno i ovoj prekrasnoj vinskoj ponudi koju ovdje imamo. Vinatlon je osmišljen kao turistička manifestacija koja posjetiteljima omogućava jedinstven doživljaj bogate eno i gastro ponude baranjskog kraja. Vino je jedan od najstarijih, ja bih rekla, tragova koje postoje na području Baranje, koju nazivamo još i vinskom majkom. Ovdje smo danas na dijelu otvorenja vinatlona, jedne nove manifestacije koja na neki način predstavlja jedan miks svega onoga što ovaj prostor nudi, gdje povezujemo što umjetnost, što vino kroz vinske igre. Zmajevac i općina Kneževi Vinograd su perjanica baranjskog turizma, a mi možemo biti toliko bahati pa reći da smo mi perjanica istočnog, odnosno kontinentalnog turizma ili turizma Slavonije i Baranje, tako da još nešto što će obogatiti našu ponudu, a u ostalom i ova manifestacija će još jedan povod da ljudi iz svih dijelova Hrvatske dođu i kušaju naša vina i uživaju Baranje. U okviru vinatlona je otvorena i zbirka tradicijskih vinarskih i vinogradarskih predmeta koji prate slijedu kojem su se koristili kroz vinogradarsku godinu, od obrade vinograda do prerade grožđa i proizvodnje vina. Ovo je jedna zaštićena zbirka, materijalno-kulturno dobro Republike Hrvatske.
gdje su u stvari prikazana vinarska i vinogradarska oprema. Imamo tu negdje oko 126 eksponata, ono što je zaštićeno, ali u međuvremenu je došlo tu još desetak. Tako da je to na ovom našem području, ovdje u ovim istočnim dijelovima Hrvatske, ovo je jedinstvena zbirka koja ima svoj nekakav početak i svoj nekakav završetak. Baranjski vinari posljednjih godina sve češće su prvi odabir pravih vinoljubaca, a svojim vinima privlače i nove zaljubljenike u vinsku kapljicu. U baranjska vina, odnosno vinari i podrumi sve više ulažu i isto tako se sve više ulaže u infrastrukturu i u promociju Baranje. Znači ono da Baranju da ipak da istaknemo na državnoj, odnosno na međunarodnu razinu. A mogu reći da sad zadnje vrijeme imamo dosta puno turista, dolaze nam puno ljudi iz more, pa mogu reći da smo zadovoljni sad. Iako se Vinatlon održao tek prvi put, već je uspio privući posjetitelje iz cijele Hrvatske, a oni su složni da je Baranja pravi biser ponude kontinentalnog turizma. Ekipa se skupila prije jedno mjesec dana, gdje ćemo ići, gdje ćemo se skupiti, pa smo odlučili se za Baranju. I odlično ispalo je, se to poklopilo, nismo ni znali da će biti ovakva jedna hvale vrijedna manifestacija u isto vrijeme. A lijepo je doći u Baranju jer je neotkrivena još i to je nešto što baš nisu svi upoznati sa ponudom Baranje definitivno. Evo, mi se nastojimo upoznati čim bolje. Došli smo u biti usput malo posjetiti Baranju, a iskreno nismo ni znali ovdje da se danas to održava, ali evo, lijepo nam se poklopilo. Pa na prvu jako, jako pozitivno i puno toga za vidjeti što inače se baš po Hrvatskoj ne priča, jer obično uvijek more i taj donji dio južne Hrvatske, a ovo je dosta nezastupljeno nekako u općoj populaciji. Zmajevac se kroz Vinatlon potvrdio kao središnje mjesto autentičnog i nezaboravnog hedonističkog iskustva kroz sinergiju vina, gastronomije, umjetnosti i zabave sa zajedničkom poveznicom užitka življenja. Listopad je ove godine bio rezerviran za žetvu kukuruza, jedne od posljednjih ratarskih kultura na poljima, ujedno i kulture pod kojom je najviše obradivih površina u Hrvatskoj. Iako su prinosi nešto slabiji od onih prošlogodišnjih, otkupna cijena je, kao i u slučaju drugih kultura, nikada viša, pa će ratari, barem kratkoročno, trljati ruke. No ovakvo stanje, poručuje struka, nije dobro, jer značajno će porasti i cijene na dolazeće sjetve. Na red je konačno došao i kukuruz, jedna od posljednjih kultura na hrvatskim poljima. Za razliku od pšenice, prinosi su ipak nešto manji od prošlogodišnjih i to zbog vremenskih neprilika, kako u proljeće, tako i u ljeto. No otkupna cijena nikada viša. Kao i kod kukuruza, tako i kod drugih proljetnih kultura, dakle cijene su izuzetno otišle, gore skočile u odnosu na zadnje dvije godine. Pa ne bih rekao 100%, ali znači na nekakvih 60 do 80% su cijene veće u odnosu na prošlu godinu. Najviše je skočila soja i kukuruz definitivno, tu je onda dakle uljana repica i suncokret su negdje na približnoj cijeni, ali to je tu negdje, od 60 do 80% je cijena više u odnosu na prošlu godinu. Što je manje dobro za građane, jer rastu cijena živežnih namirnica već svjedočimo, a nešto bolje za ratare. No naš sugovornik upozorava kako će globalni rast cijena i oni osjetiti vrlo brzo. Sve što će trebati uložiti u novu proizvodnju, isto tako značajno, pa čak i više postotno ide gore nego što su otišle cijene samih proizvoda naših ratara. Sjetva možda neće biti toliko skupa zato što ipak sjeme neće toliko poskupiti kao što je poskupilo recimo mineralno gnojivo. I sjeme i zaštita naznake su da tu baš neće biti nekakvog velikog i drastičnog poskupljenja, osim one razlike u cijeni, naravno sjeme je otišlo gore u proizvodnji i takva cijena će se kasnije vjerojatno odraziti na prodajnu cijenu sljedeće godine. Najveći problem su definitivno mineralna gnojiva koji će definitivno prema sadašnjoj situaciji čak i nedostajati. Jer proizvođači su zaustavili proizvodnju zbog ogromne cijene sirovina, pa nisu sigurni hoće li mineralna gnojiva po cijeni koja je i do 350% veća nego do sada uopće uspjeti prodati. Možda za 6 mjeseci se vrati u nekakvu sve normalu, iako bojim se da neće i da će dakle ovaj iznos visokih cijena sasvim sigurno se zadržati određeno vrijeme, što će definitivno na ekonomiku proizvodnje utjecati. To sad mislim da nitko ne može iskalkulirati, ovo su
to su nekakvi pariteti koji se, ja mislim, nikad nisu desili sa ovakvim velikim razlikama i u berbi i u repromaterijalu, i to je pitanje, dakle, što će se u stvari i kakvi će ovoga odnosi biti sljedećeg proljeća u samoj proizvodnji. Kao da klimatska nesigurnost sama po sebi već nije dovoljan problem poljoprivrednim proizvođačima. Iako su godine, ajmo reći, sve nepovoljnije, barem što se tiče ovih jari kultura. Što se tiče ozimih kultura, one nisu toliko pogođene, zato što je vegetacija se odbija u onom zimskom, jesenskom, zimskom, proljetnom periodu, kada mi imamo zapravo dobar i raspored i količinu oborine temperature, tako da one nisu toliko pogođene. Međutim, jarine poput kukuruza, soje, suncokreta, one su puno pogođenije upravo zbog tih sve češćih i jačih suša, sve većih temperatura. Ove godine smo imali čak 4 toplinska udara, to prijašnjih godina nismo imali. A onda opet dolazimo do sve skupljih agrotehničkih mjera koje bi trebale osigurati kakve takve prinose u nepovoljnim godinama. Unatoč nikada višim otkupnim cijenama, očito je kako su i ratari u začaranom krugu i ne mogu baš zadovoljno trljati ruke. Stvarnu dobit, po meni, realno, ostvarili bi u onom trenutku da se sad prestane baviti poljoprivredom. Jer onda bi to matematički bila gotova proizvodnja. Međutim, naravno, niko se od njih neće prestati baviti poljoprivredom i njih čeka sljedeće godine i sljedeće ulaganje. Dakle, na papiru, kad se završi ova godina, zarada će biti sigurno dobra i sigurno će biti fantastična. Međutim, nova proizvodnja njih čeka, nova ulaganja u tu proizvodnju, dakle, su neminovna, i ako žele zadržati, dakle, kontinuitet prinosa, ostvarivati ovoga prinose koji su, dakle, paralelno ovoga nekakve adekvatni svakoj kulturi, onda naravno da moraju uložiti. Hrvatska treba kukuruza, naravno, i pšenice, ponavljam, to su naše dominantne kulture, trebamo ih sijati, međutim, treba se poštivati struka, treba se poštivati plodored. Koliko, u kojoj mjeri će ga proizvođači sijati, ovisi, kažem, o inputima, o isplativosti te kulture. Zasad je ona još uvijek isplativa koliko toliko i zasad će ostati zastupljena na površinama. Kažem, u budućnosti što će se dogoditi, to ne možemo predvidjeti. Na Ekonomskom fakultetu u Osijeku održala se konferencija za mlade pod nazivom Praksom i volontiranjem do karijere. Sudjelovali su predstavnici poslodavaca koji inače organiziraju i provode stručne prakse, ali i udruge koje potiču volonterizam. Svrha konferencije je vidjeti koje mogućnosti mladi imaju na tržištu rada kada je riječ o unapređenju vlastitih vještina kroz rad i volonterizam tijekom studija. Studenti i svi zainteresirani mladi iz prve su ruke mogli doznati kako praksom i volontiranjem do karijere. Jer upravo je to je naziv konferencije koja se održala na Ekonomskom fakultetu, a koji su zajednički organizirali Savjet mladih grada Osijeka i Osječko-baranjske županije te Studentski zbor sveučilišta. Ja volim reći za sebe da sam jedan po životnom pozivu volonter, jer sam ja unatrag 10 godina odvolontirala preko jedno 15 udruga i nijednoj se nisam zadržala manje od godinu dana. Opet s druge strane sam i dijete korporacije, jer sam isto putem prakse došla u korporaciju, u principu i ostala. Tako da nekako i spoj prakse i volonterskog iskustva mi je omogućio da budem na poziciji gdje trenutno jesam, jer mi se čini da se najbolje na taj način razvijaju ono vještine komunikacije, odnosa sa ljudima, gdje ti kroz različite ljude, različite situacije, možeš i učiti na onako konkretnim stvarima. Volontiranje tijekom studija, ali i stručna praksa značajni su korak naprijed za korporativni svijet i svijet rada, koji traži kvalitete koje se itekako mogu pridobiti na ovaj način. To je stvarno ta bitnost volontiranja preko kojeg mijenjaš svijet, ali ono sebično mijenjaš sebe, činiš jako puno dobroga za sebe, razvijaš svijest o sebi, razvijaš svoje znanja, vještine, brusiš talente i možeš bolje prepoznati gdje to želiš, a s druge strane da, što se tiče samih praksi, ne čini se nekada su sve kompanije otvorene za to i da koriste priliku gdje god im se to otvori, da idu, da uče. Ok, iz nekih poslova dio su ono štredanje dokumentacije i arhive, možda ne mogu puno naučiti, ali i samom pojavom u nekoj kompaniji mogu izvući nešto dobro za sebe. Ivana, ali i drugi predstavnici kompanija i udruga okupili su se na konferenciji kako bi podijelili svoja pozitivna iskustva i potaknuli mlade da unaprijede svoje vještine i znanja kroz mogućnosti koje im se nude. Nama je interes uključivanje mladih što više, zato smo i odabrali kao evo jednog od partnera je Ekonomski fakultet gdje smo danas, njima dosta blisko, bliske teme, kao što je kolega Ante spomenuo, bitno je volontiranje. U našem radu i u našem evo dvogodišnjem mandatu vidimo da to nisu dovoljno iskorišteni potencijali, te na ovaj način želimo to poboljšati. Fokus je stavljen i na Erasmus program kojeg, čini se, mladi ne iskorištavaju koliko bi mogli.
Erasmus Plus projekt je vrlo bitan. Naši mladi na području grada Osijeka najčešće koriste samo dio tog projekta, to je Erasmus razmjena. Ali Erasmus Plus projekt ima puno više mogućnosti, kao što je jedna, evo što smo mi se sada prijavili preko naših partnera Proni centra na Erasmus Plus projekt, lokalni program za mlade. Znači to je isto jedna stavka koju Erasmus daje, pa evo i mladima ćemo i kroz ovu konferenciju približiti što još to oni mogu povući iz Erasmus Plus projekta. Predstavnici Vijeća Slovačke nacionalne manjine Osječko-baranjske županije ustupili su takozvanu pametnu ploču na trajno korištenje područnom vrtiću u Jelisavcu. Riječ je o tehnološkom sredstvu čije su mogućnosti nebrojene, a svi zaposleni prošli su edukaciju kako bi u radu s djecom što bolje znali koristiti ploču. Osim što su u Jelisavcu prije punih godinu dana dobili nov vrtić za svoje mališane, dobrim vijestima tu nije kraj. Naime, Vijeće Slovačke nacionalne manjine Osječko-baranjske županije dobilo je jednokratno povećanje financijskih sredstava koje su odlučili proslijediti u vidu donacije. Odluka je pala upravo na područni vrtić i najmlađe. Puno vremena provode ispred računala, ispred pametnih telefona, u načelu na internetu. Smatramo da mi odrasli trebamo dati smjernice kako koristiti tehniku na zabavan način da ne bi došli u dodir, u kontakt sa nekim neprimjerenim sadržajima koji bi mogli imati po njih štetne posljedice. Stoga smo mi na sjednici Vijeća Slovaka odlučili ta financijska sredstva utrošiti u kupnju ovog interaktivnog ekrana koji zapravo djeci pomaže u razvijanju mnogih vještina i intelektualnih sposobnosti. Teško je zaočekivati da će djeca odustati od novih tehnologija samo zato što odrasli smatraju da bi trebali, pa je bolje pravilno ih usmjeravati po pitanju sadržaja. A ovaj 42 tisuće kuna vrijedan interaktivni ekran upravo bi to trebao. Riječ je o velikom uistinu ekranu veličine 75 inča koji zapravo u ovome trenutku je među najkvalitetnijima na tržištu. Uz samo dopremanje osigurana je i montaža, dakle ovaj ekran može biti i u vertikalnom i u horizontalnom položaju i također osigurana je i edukacija kako će se zapravo ekran koristiti. Osim što su mališani iz ovoga kraja dobili ovu vrijednu donaciju koja je stigla u potpuno nov i uređen vrtić, ravnateljica je iskoristila prigodu da pohvali i djelatnike vrtića. Krasan tim mladih ljudi koji rade s njima i prenose im sva ona znanja i iskustva koja također mi njegujemo i razvijamo kompetencije naše djece i u matičnoj kući kao i u područnim vrtićima u Podgoraču i Donjoj Motičini. Ova donacija rad s djecom podići će na još višu razinu. Naša će djeca zajedno sa svojim odgojiteljicama kao što koriste laptope ili neka druga medijska sredstva, znači doći do niza korisnih sadržaja kojima će biti omogućeno interaktivno učenje, razvijanje novih spoznaja, razvijanje interesa za prirodno i društveno okruženje i da ne nabrajam sad dalje naša područja koja mi pokrivamo odgojno-obrazovnim radom. Kao što vidite, djeca su bila prisutna i za njih je to jedan poseban moment. Oni još ne znaju točno što je to. Vide da je nešto veliko, vide da je nešto reprezentativno, ali srcem osjećaju da je to nešto izuzetno dobro. Gradonačelnik je istaknuo činjenicu da našički vrtić i dalje bilježi trend povećanja broja upisane djece, što daje dodatni vjetar u leđa za nastavak ulaganja. U zadnjih par godina puno je uloženo u ovaj sustav predškolski, znači od energetske obnove dječjeg vrtića i ne samo to, nego i obnove unutrašnjosti, ulaganja puno u znači didaktičku opremu, u dječje igralište, izgradnja upravo ovog dječjeg vrtića, novog, modernog, kojeg smo izuzetno ponosni da je u punoj funkciji, da je popunjen i da smo imali čak manjak kapaciteta u ovoj upisnoj godini. No gradska je uprava odreagirala na najbolji mogući način, jednakim subvencijama za roditelje čija djeca su upisana u privatne vrtiće, te tako izjednačila sve obitelji s našičkog područja. Ne samo da se ulagalo zadnjih godina u opremu i izgradnju, nego evo i ove godine ulažemo i u same djelatnike, to je u plaće i taj slijed ćemo i nastaviti. Na kraju našeg nedjeljnog dnevnika donosimo vam pregled najzanimljivijih događaja posljednjih 7 dana kojega je pripremio Drago Hedl. S
Nije trebalo dugo čekati da ponovno zaiskri između Pantovčaka i Banskih dvora. Varnice između predsjednika Republike i premijera frcaju otkako je ministar obrane u mirovinu poslao šefa počasno-zaštitne bojne, čiji je primarni zadatak zaštita predsjednika Republike. Predsjednik je odmah prozvao premijera i, kako je rekao, njegove jarane, a premijer odgovorio predsjedniku aludirajući na staru dubrovačku izreku kako ne valja donositi odluke kada puša jugo koji se tih dana osjeća u Zagrebu. Jugo se, naravno, ubrzo pretvorio u buru, pa je predsjednik zaprijetio blokadom sustava ne povuče li ministar obrane svoju odluku. Kako ovaj to ne kani, nakon juga i bure, vjerojatno nas čekaju munje i orkani. Puno bure izazvala je i izjava guvernera Hrvatske narodne banke kako bi, s obzirom na zahuktavajuću inflaciju, moglo doći do povećanja kamatnih stopa, što bi pak bio ozbiljan udarac po džepovima građana. Boris Vujčić uplašio je građane izjavom da bi im rata kredita mogla porasti i za 20%. Kako su rijetki Hrvati bez kredita, a još rjeđi oni čiji krediti nemaju klauzulu o promjenjivoj kamatnoj stopi, jasno je da je nastala prava panika. Jer ako vam je rata kredita bila 2000, od sutra bi mogla biti 2400 kuna. Premijer je odmah zatražio guvernerovo pojašnjenje koje bi smirilo građane. Pojašnjenje je došlo, ali ne i smirenje. U ovom trenutku to je malo vjerojatna opcija, rekao je. Oni koji čitaju između redova znaju ne samo što znači formulacija u ovom trenutku, već i koliko je trenutak vremenski kratak. Trenutka se uhvatio i ministar gospodarstva i održivog razvoja Tomislav Ćorić, pa samo nekoliko dana nakon što je vlada donijela uredbu o ograničenju cijene goriva, benzina na 11 kuna i 10 lipa, a dizela na 11 kuna po litri, pohvalio se kako je to bio odličan potez. A da bi to potkrijepio, ministar je rekao kako bi, da takva mjera nije donesena, cijena goriva već prošlog utorka prešla 12 kuna. Ako je to odista tako sjajan potez, kako kaže ministar, predlažemo da se zamrznu i ostale cijene, hrane prije svega. Samo i ministar i građani znaju da je svako zamrzavanje cijena u nekom trenutku dobra mjera. I opet je naglasak na trenutku koji, rekli smo, kratko traje. Veliku buru prošloga tjedna izazvala su nagađanja kako bi se u novom zakonu o cestovnom prometu mogla ugraditi i obveza liječnika obiteljske medicine da policiju izvijeste o zdravstvenom stanju vozača kada se ocijeni da bi ono moglo uzrokovati prometne nesreće. Liječnica obiteljske medicine pojasnila je kako bi u tom slučaju policiji morala prijaviti pacijente koji imaju alergiju na ambroziju, zatim one koji piju lijekove koji mogu izazvati pospanost ili pak lijekove protiv bolova u leđima i kralježnici ako imaju išijas ili pate od nesanice ili neuroza. Cinici kažu kako je sve to s prijavama liječnika obiteljske medicine manje djelotvorno od mogućnosti kojom bi trebalo zakonski obvezati konobare da odmah pozovu policiju čim vozač izađe iz kafića nakon što je popio nekoliko žestica. Još jedan prijedlog zakona koji nije ugledao svjetlost dana, već se o njemu naveliko polemizira, tiče se nove normalnosti, odnosno prilika izazvanih pandemijom COVID-19. Kako sve više ljudi radi od kuće, pojavila se ideja da u novom zakonu o radu poslodavci budu obvezni svom zaposleniku plaćati dio naknada za režije. Naravno, oni koji rade od kuće sigurno imaju veći trošak režija nego da se 8 sati griju ili hlade u prostorima tvrtke, da ondje troše vodu i plin i sve ono što se ubraja u kućne režije. Pa su se poradovali kako bi im izmjene zakona o radu mogle povećati plaću. Ipak, ni poslodavci nisu bez odgovora. Prisilili ih zakon da plaćaju dio režija zaposlenicima koji rade od kuće, mogu im hladno obustaviti dodatak za prijevoz pa možda i za topli obrok. Jer kad ostaju doma, ne troše gorivo za prijevoz, a i u hladnjaku doma uvijek se ponešto nađe. Nekako baš na dan kad je nakon burnog izglasavanja novog šefa javnog servisa izabran ravnatelj Hrvatske radiotelevizije, onaj stari izašao je iz Remetinca. Bio je ondje više od 3 mjeseca, sada ga čeka podizanje optužnice i suđenje. Najzanimljivije u priči je što se odmah nakon izlaska iz pritvora u Remetincu vratio na posao. Doduše, ne na svoje radno mjesto jer je ondje postavljen drugi, već na posao koji odgovara njegovoj spremi.
Puno se frke diglo oko izbora novog ravnatelja, jer je oporba tvrdila da je u očitom sukobu interesa s obzirom da ima tvrtku čija djelatnost konkurira HRT-u. No, u uvjetima budućih natječaja možda bi trebalo stajati kako kandidat mora dati izjavu da nije u specifičnom sukobu interesa, odnosno da u Remetincu nema srodstvo ni s kim od čuvara ili uprave zatvora. Prošlog tjedna objavljeni su rezultati 4. izbora najboljih gradova u organizaciji Jutarnjeg lista, portala Gradonačelnik HR i agencije Ipsos. Tako smo saznali da se najbolje živi u Varaždinu, Rovinju i Krku, a da se gospodarstvo najbolje razvija u Samoboru, Svetoj Nedjelji i Malom Lošinju. Zacijelo primjećujete da nema ni jednog slavonskog grada. Pa dobro, ne budimo sitničavi. Ne možemo imati baš sve. Važno je da imamo projekt Slavonija, Baranja i Srijem. Novi tjedan počinje pretežno sunčanim vremenom. U dijelovima kontinentalne Hrvatske početkom dana bit će mjestimične magle, pri tlu može biti i slabog mraza. Vjetar će u dijelu kopnene Hrvatske biti slab, u gorskim područjima i u Slavoniji umjeren, sjeveroistočni i istočni. Jutro će na kopnu biti svježa s temperaturama zraka od -3 do -2, a u najtoplijem dijelu dana u kopnenoj se Hrvatskoj očekuje između 10 i 15 Celzijevih stupnjeva. Gledali ste nedjeljno izdanje Dnevnika Osječke televizije. Pozivamo vas naravno da ostanete i dalje uz naš program.